Čuvarkuća je trajnica koja je široko rasprostranjena i vrlo se često uzgaja. Poznata je pod raznim nazivima: čuvarkuća, čuvarka, pazikuća, uzlu dobra, gromovnjača, gromova trava, kamena ruža i Jupiterova brada. Ali njezin latinski naziv je semprevivum, u prijevodu to znači uvijek živa. Taj naziv nam ukazuje da je to vrlo otporna biljka. Nekada su čuvarkuću sadili na krovovima kuća kako bi ih zaštitili od oluje, udara groma i vatre. Ona se prepoznaje po debelim mesnatim listovima koji joj služe kao rezervoar za vodu. Razlikuje se po boji, obliku listova i veličini. Stvorene su također i brojne hibridne čuvarkuće koje stvarno plijene svojom ljepotom. Sve više se koristi kod izrade zelenih krovova jer izuzetno dobro pokriva krovnu površinu. Ove otporne biljke imaju skromne zahtjeve i uspijevaju na krovovima kuća, kamenjarima i u saksijama. Idealni su za ljude koji nemaju baš prostora za uzgoj većih biljaka ili nemaju vremena za njih. Dobro podnosi visoku temperaturu i sušu, ali i niske temperature. Odgovaraju joj osunčana mjesta. Ne podnosi vlažan supstrat jer on izaziva truljenje. Treba ih saditi u propustan supstrat koji se dobija miješanjem pijeska i humusa ili komposta. Dno same saksije ili posude u kojoj ćete držati čuvarkuću možete prekriti sa slojem drenažnog materijala poput šljunka, kako bi dobili rahlo i porozno tlo za razvoj njenog korijena. Tijekom ljeta čuvarkuću je potrebno zalijevati i ne treba je zanemariti. Ako čuvarkuća raste u saksijama, treba je tijekom ljeta zalijevati sa manjim dozama. Gornji sloj supstrata također je poželjno prekriti nekim kamenčićima, krupnim pijeskom u jednom tankom sloju. Dijeljenje je najčešći oblik razmnožavanja čuvarkuće jer ono stvara veliki broj novih biljaka koji se lako odvajaju i mogu se posaditi kao zasebne biljke. Nove biljke se stvaraju svake godine i na ovaj način se grm čuvarkuće širi i zauzima prostor. Javljaju se krajem proljeća i početkom ljeta. Mlada biljka može biti odvojena od matične biljke tokom 40 do 45 dana i u tom periodu se mora presaditi. Najbolje je mlade biljke odmah posaditi u pjeskovit supstrat i zaliti dovoljno vodom. Dijeljenjem dobijamo biljke koje su po svom izgledu identične onoj matičnoj biljci. Razmnožavanje sjemenom se nešto manje koristi. Sjetva se obavlja u rano proljeće i kasnu jesen. Razmak između sjetvenih redova je 3 do 4 cm. Gornji sloj supstrata treba biti dovoljno vlažan i ne smije se dopustiti da se brzo isuši. Rasađivanje mladih biljaka se obavlja kada su veličine 1 cm i veće. U ovisnosti o vrsti mlade biljčice se sade na razmak od 3 pa sve do 15 cm. Iz sjemena neće nastati biljke koje su identične roditeljskoj biljci i na ovaj način se dobivaju nove sorte i hibridi. A najjednostavniji uzgoj je iz izdanaka koji su s matičnom biljkom povezani vriježama. Oni se samo iščupaju, vriježa se odrežu i tako se presade na željeno mjesto. Minimalna dubina tegle treba biti 10 cm. Tegle koje su dublje od 20 cm nisu baš pogodne za čuvarkuću jer zbog većeg volumena supstrata može doći do nepotrebnog zadržavanja vlage što za posljedicu ima negativno djelovanje na biljku, to jest izaziva trulež i propadanje. Treba i napomenuti da čuvarkuća nije nešto osobito dobra sobna biljka jer joj ne odgovara ujednačena temperatura nego klima gdje je razlika između dnevne i večernje temperature velika, a to su primjerice planinski krajevi. Osim što se lako sadi, čuvarkuća se iznimno lako uzgaja jer nema posebnih zahtjeva u odnosu na vodu i prihranu, ali i slaganje pretkultura. Ono što je jedino važno jeste da je na sunčanom mjestu koje je izloženo mogućoj kiši. Kao što sam više puta spomenula, čuvarkuća nije zahtjevna biljka.
Njezin je uzgoj povezan s održavanjem i njegom, a kako je uzgoj jednostavan, tako i ovaj dio ne zahtjeva previše angažmana. S vremena na vrijeme mogu se promotriti listovi biljke kako bi se utvrdila njihova boja i tvrdoća. Primjerice, ako listovi opadaju kada se dodirnu, to može predstavljati određeni problem. Također, žuti, mekani i truli listovi svakako su znak da je biljka iscrpljena. U takvim slučajevima najprije treba provjeriti ima li čuvarkuća dovoljno sunca ili joj je zemlja možda previše vlažna, jer su to najčešći problemi. Čuvarkuća nije biljka kojoj je potrebno neko oblikovanje ili rezidba. Ova biljka je jako ljekovita i često se upotrebljava u narodnoj medicini. Svoju ljekovitost može zahvaliti sadržaju jabučne i mravlje kiseline, njihovih soli, voska, sluzi, šećera, minerala i drugih materija. Upotrebljava se svjež list i sok dobiven njegovim cijeđenjem. Može se koristiti svjež sok, mast, tinktura i čaj od čuvarkuće. List se bere za vrijeme ljeta, u vrijeme cvjetanja. Ako se čuvarkuća uzgaja na otvorenom, bere se u periodu od marta pa sve do oktobra. Listovi se upotrebljavaju svježi i iz njih se dobiva sok ili se listovi suše i čuvaju. Trudnice i dojilje trebaju izbjegavati čuvarkuću kao i ostalo ljekovito bilje koje moraju koristiti naravno pod nadzorom doktora. Čuvarkuća također sadrži mnogo korisnih i ljekovitih kiselina i flavonoida. Od davnina se čuvarkuća koristi za liječenje uhobolje, to jest koristi se sok koji dolazi iz njezinih mesnatih listova. Iz jednog lista iscijede se 2 ili 3 kapi soka i stave u bolno uho i tako se ostave nekoliko minuta. Nakon što tekućina malo odstoji u uhu, potrebno je okrenuti se i pustiti tekućinu da iscuri van. Čuvarkuća je također odličan lijek za kožne bolesti i rane, te odlično djeluje kod uboda insekata i opeklina, a sve zahvaljujući svojim protuupalnim i antiseptičkim svojstvima koje posjeduje. Ona također odlično rješava nepoželjne pojave na koži poput bradavica, kurjih očiju ili sunčanih pjega. Takva područja jednostavno se premažu sokom čuvarkuće ili se napravi oblog od njezina lišća. Djeluje i kao prirodni lijek za gnojne upale grla, bronhitis, upale zubnog mesa, pročišćavanje crijeva, a može se uzimati i za smirenje. Čaj od čuvarkuće preporučuje se za konzumaciju prilikom menstrualnih grčeva i tegoba, proljeva i čireva na želucu. U otprilike 2,5 decilitra vode stavi se 12 grama osušenih listova ili 10 grama svježih listova čuvarkuće i tako se kuhaju 15 minuta. Potom se čaj procijedi i ohladi. Preporuka je popiti 1 čašu čaja u jutarnjim satima na prazan želudac, a potom postepeno 1 kašiku svaki sljedeći sat. Listovi čuvarkuće su jestivi, premda nisu nešto osobito ukusni, to jest nemaju neku svoju specifičnu aromu i okus. Mogu se koristiti kao dodatak salati ili u varivima. Budući da su listovi bogati vodom, mogu se kombinirati sa drugim voćem i povrćem u osvježavajućim sokovima. Ako svježe listove zgnječimo ili koristimo sok, dobiti ćemo sredstvo koje hladi. Svježe iscijeđen sok koristi se kod liječenja epilepsije, rastrojenosti, osjećaja straha, kod uboda insekata i ekcema. Sok se može koristiti i kod problema sa ranama, opekotinama, herpesa, hemoroida ili kao obloga za bolna mjesta. Može se koristiti i kao kozmetičko sredstvo. Ovaj sok hidrira kožu lica koja postaje elastična i zategnuta. U nastavku ćemo sa vama podijeliti jedan recept koji je jako dobar za vaše zdravlje, a radi se o kombinaciji čuvarkuće i meda. Sok od čuvarkuće sa medom koristi se za detoksikaciju organizma, jačanje imuniteta i jačanje organa za probavu. Pomaže kod hemoroida, cista i mioma. Za pripremu ovog soka potrebno je 150 g listova čuvarkuće, pola kilograma meda i 200 ml limunovog soka.
Listove čuvarkuće potrebno je izblendati i spojiti sa medom te sve to dobro izmiješati. Kada smo dobro promiješali, dodajemo sok od limuna i opet dobro promiješamo kašikom. Sok se čuva u staklenoj tegli, a poklopac treba biti plastični. Ovaj sok se čuva u hladnjaku, a uzima se 3 puta tijekom dana, pola sata prije jela. Prije upotrebe potrebno je sok promiješati. Ukoliko vam tako odgovara, limun iz ovog recepta možete i izostaviti. U tom slučaju koristite jednake mjere kao što smo spomenuli, samo stavljate čuvarkuću i med. Osim što je jako dekorativna, ovo je toliko zdrava biljka i stvarno bi bila šteta da je nemate u svome vrtu i da ne iskoristite sve njene dobrobiti i ljekovitosti.